Dobrodošli u Globalni kaos. S nama je naš stalni gost, komentator Marko Francišković. Pozdrav tebi, Vlatko, pozdrav svim slušateljima. Krenimo s pregledom svjetskih događanja. Može, evo, bilo je sada u Kaliforniji, pored San Franciska, poznato okupljanje u Bohemian Grove, tako se zove to mjesto, to je jedna lokacija od više hektara, na kojem se okuplja ta svjetska elita, od glavnih svjetskih bankara, političara, ljudi iz svijeta estrade, iz korporacija, sa sveučilišta i tako dalje. Tamo imaju te svoje rituale, koje najpoznatiji vrhunac svega je spaljivanje briga, na kojima pred jednom velikim kipom sove u šumi, u noći, obučeni ceremonalno izvode to jedno spaljivanje na jednoj lomači svojih briga. To bi recimo bio neki pandan ovom katoličkom otpuštanju grijeha na neki način. Da, spaljivanju fašnika. Ili spaljivanju fašnika. Znači, jedan vrlo bizaran događaj, ali koji puno toga pokazuje s kim imamo posla i koja je pozadina ovih svjetovnih zbivanja koje komentiramo ovdje, koje analiziramo i koje svaki koji se ozbiljno to upušta mora znati tu početnu osnovu da bi mogao dalje razvijati cijelu tu analitiku. Znači, to je to. To je ta okultna scena koja je povezana direktno na tu političku i svjetovnu moć. I svi američki predsjednici, praktički nema ni jednoga u ovih zadnjih pola stoljeća koji nije bio na tom Bohemian Grove, ne samo on, nego i evropski državnici iz Njemačke, Francuske, Britanije, Italije i njihovi industrijalci, svi se oni okupljaju u Bohemian Grove. A sad ima tu i interesantnih komentara kad su izišli od Nixona ovi njegovi zapisi što je on snimao sebe. Moglo se čuti kako govori da je taj Bohemian Grove u biti okupljanje homoseksualaca, jer tamo dolaze u tim ritualima, dolače muške prostitutke i tamo rade te svakakve opačine na kraju krajeva. Znači, da se nadovežem na tu elitu, evo ga u drugom dijelu svijeta, točnije u Teheranu. U prošlu subotu su se sastali, znači, iranski predsjednik Ahmadinejad i pakistanski predsjednik Zardari. Znači, tema razgovora je bila bilateralna suradnja, razvoj bilateralne suradnje u različitim područjima, uključujući energiju i trgovinu, ali također je bilo i spomenuto da, znači, postojeći sistem, baš ovaj o kome si ti sad pričao, znači koji je bio u bohemijskim šumama, se opire promjenama, znači ne želi mijenjati tu svjetsku, ajmo reći, pozornicu gdje oni drže sve u svojim rukama. Da, oni misle i htjeli bi držati sve u svojim rukama, ali ne drže, nego pokušavaju cijeli svijet uhvatiti, ali upravo Iran pokazuje obaranjem, to je vijest od jučer, obaranjem američke špijunske letjelice iznad njihovih nuklearnih postrojenja, da im to neće baš tako poći za rukom lako kako oni misle. Apsolutno. Evo još jedna vijest, ovaj puta iz Rusije, znači isto vezano uz djelovanja te globalne elite. Evo, bila je ne od jučer nego od 19.7., znači objavljena je 19. srpnja. Putin, znači, upozorava protiv mogućih etničkih konflikata u Rusiji. Znači, oni su svjesni da je to jedna od metoda te globalne elite, takozvanih mekih metoda, gdje se okreće te razne etičke skupine, i ne samo etničke nego i vjerske, jedno protiv drugih. Znači, Putin je toga svjestan, Rusija je toga svjesna, oni to žele zaustaviti u Rusiji. Također svjesni su tog velikog broja imigranata koji ulaze, koji je jednak broj kao i u Europu ili u Ameriku, znači ulazi u Rusiju, i kažu isto također da ti imigranti bi se trebali, znači, na neki način prilagoditi tom društvu, da bi trebali poštovati običaje, znači, ljudi gdje su se naselili, ali također da oni nemaju ništa protiv njihove, znači, vjere, nacije, običaje, dok god se prilagođavaju, znači dok god ne postaju taj neki inicijator sukoba, da se vidi da je Putin to shvatio ozbiljno, znači osobu koju će vlada
dodijeliti za rješavanje tih pitanja. Znači čak se govorilo da će to biti zamjenik premijera Dimitrij Kozak kao jedan od mogućih kandidata, znači jedan od mogućih ljudi koji će vlast dodijeliti za rješavanje tih delikatnih problema. Znači odavde se vidi da to nije bilo nikakva demagogija niti isprazne priče i da su Rusi uzeli to ozbiljno. Pa sigurno Putin je ozbiljan političar i ozbiljno se ponaša i u svjetskim zbivanjima, potpuna suprotnost Obami, koja je jedna obična marioneta na koncu od ovih globalnih struktura, od banaka i korporacija. Ali problem Rusije ovdje se pokazuje da je vrlo sličan problemu i zapadnog svijeta, znači zbog čega postoji ta imigracija i potreba za njom, zbog premalog prirasta stanovništva. I tu je na jednako lošoj strani, jednako lošoj poziciji Rusija i zapadna Europa i Japan i Sjedinjene države i cijeli zapadni svijet. I to je bitak problema i Rusije i ostatka svijeta, ovog razvijenog zapadnog. Apsolutno, evo još jedan stvar što se tiče Rusije i Amerike u tim svjetskim događanjima. Znači ovaj puta selimo na Bliski istok. Vijest je objavljena 16.7. Znači protestanti u Jemenu formiraju znači to vijeće, slično kao i u Libiji, prijelazno to neko vijeće koje će upravljati zemljom nakon što Ali Abdullah Saleh, koji je sadašnji predsjednik, bude konačno skinut s vlasti. Da, ili će odstupiti kao dobrovoljno. Jemen to je jedan od 6 aktualnih ratova koje vodi ova administracija Baracka Obame, dobitnika Nobelove nagrade za mir, i upravo je dio cijele te priče ekspanzije rata. Iako kad govorimo o ekspanziji možemo sada prijeći na ove druge meni vrlo interesantne vijesti o proširenju ratišta u cyber prostoru. Znači Pentagon je i sad službeno izišao van da ide na te socijalne mreže kao novo bojno polje, gleda na njih kao jedno novo bojno polje na koje će penetrirati i izvoditi ratne operacije. I tu imamo i ovaj slučaj sa Anonymousom, tako se zove taj jedan haker. Hakerska grupa koja je kao navodno hakirala NATO sustav i Pentagon i ko zna što još sve ove jake vojne sustave, što je vrlo, vrlo sumnjivo i po svemu sudeći to izgleda da je upravo operacija iznutra da bi se postigao cilj jača kontrola, odnosno takozvane promjene koje se onda traže zbog tih hakiranja, a te promjene vode prema tome da se ljudi kontroliraju, da se i ova sloboda koja postoji ipak na internetu, nekakva sloboda puno veća nego u ovim kontroliranim medijima, televiziji i pisanim novinama, da se ona reducira, da se stavi pod veću kontrolu, a ovakvi napadi su savršeni izgovor za apsolutno, i nije samo vojne strukture, nego su, znači, takozvani LulzSec, grupa je napala Sony, Nintendo, Sony Pictures, Fox, Sony Music, Infragard i tako dalje. Znači, ovdje govorimo, čak je došlo do te mjere da, do te razine da je pomoćnik ministra obrane Bill Lynn znači rekao da su strane obavještajne službe ukrale 24,000 fajla o osjetljivim sustavima naoružanja, znači koje su dodijeljene unutar njihove obrambene mreže. Ovo nam samo govori o promjeni te paradigme sa stvarnog tog fizičkog ratovanja na više na to cyber ratovanje, znači gdje će sad neprijatelji i neprijateljske akcije i udari i prijetnja dolaziti iz tog nekog virtualnog cyber prostora. Znači, ovo je definitivno nešto na što treba pripaziti. Evo, vratimo se uskoro nakon kratke pauze.
Znači, cyber terorizam je ono na čemu će biti sada težište i kroz što će se djelovati, to je onaj dio o kojem sam i prošli put govorio, što nije nimalo bezopasno, nego će kroz taj način preparirati javnost i htjeti izmanipulirati da su nekakvi Al-Qaidini teroristi ili ko zna kakvi drugi što će izmisliti, preuzeli kontrolu nad nuklearnim oružjem, nad nekakvim takvim drugim ili kemijskim ili biološkim i izvesti nekakav napad sa ljudskim žrtvama da bi, kažemo, opravdali i preuzimanje potpune kontrole nad internetom i donošenje raznih drugih zakona, izvanrednih mjera i tako dalje. A jedna od tih stvari kojima upravo izvode tu pojačanu kontrolu, odnosno pokušaj pojačane kontrole nad svijetom, jesu te takozvane klimatske promjene koje se navode kao nekakva anomalija, što je apsurd sam po sebi, jer proljeće, ljeto, jesen, zima, to su klimatske promjene, to je prirodni proces i ciklus u kojem ljudi oduvijek žive i borba protiv klimatskih promjena je apsurdna. Iako se događaju čudne i neobične anomalije, evo jedna vijest je bila od prije 3-4 dana, u Kini je, znači usred ljeta pao snijeg, tamo gdje inače nikada ni ne pada, a opet to mogu biti posljedice i takozvanog geoinženjeringa koji se izvodi i koji je i službeno priznat i od strane Pentagona i od tih struktura da je to u tijeku, te operacije, da to oni rade, upravo s tim ciljem manipulacije vremenom i ljudima. U kontekstu te, znači, pojačane manipulacije i želje za kontrolom nad ljudima je i genetska manipulacija, genetski inženjering, i sad imamo članak o tome koji govori da se želi, znači korporacije sad otvoreno javljuju da žele uvjeriti javnost da je genetski modificirana hrana korisna za njih, za sve nas, da je to ono što nama treba. Ali u biti to je trovanje čovjeka, a imamo i članak u naturalnews.com koji nam govori upravo o novom koraku nametanja genetski modificirane hrane i organizama, znači da se želi ozakoniti, zakonom prisiliti da ljudi svoje travnjake, travnjake oko okućnica siju GMO travom. Da, pa to je stvarno jedan od izuzetnih poteza, kako bi se reklo, tog GMO lobija, i ne samo GMO, nego s njima je povezan i farmaceutski lobij i taj neki zeleni, pod navodnike zeleni lobij koji gura to globalno zatopljenje, i s tim odmah imamo u vezi, znači, famozne taj Agenda 21, čije mjere povlače za sobom deindustrializaciju, zaustavljanje tehnološkog razvoja. Znači, upravo se taj tehnološki razvoj identificiralo kao ključan problem tog nekog famoznog globalnog zatopljenja, koje u biti vodeći svjetski znanstvenici i ljudi koji se bave meteorologijom i slično se uopće ne slažu s tim. Znači, oni tvrde da toga ne postoji. To je fantomsko globalno zatopljenje. To je udar na zdravlje